prvo neću ocjenjivati to što je učinila policija, vjerojatno znaju zašto to rade, oni koji se bave tim poslom znaju koju zakonsku mjeru i sankciju treba primijeniti. Scene su zaista bile neprimjerene, radilo se o verbalnom nasilju na rubu fizičkog nasilja i to treba svakako sankcionirati i kao društvo i kao politika, ali i vi kao mediji takve pojave moramo oštro osuditi i protiv njih se boriti svi zajedno. Postoji uvijek ona šutljiva većina, postoje pristojni ljudi koji ne ulaze u takve situacije, vrlo često se malo i maknu u stranu kada takvo što vide. Međutim, u ovako izazovnim vremenima upravo ta šutljiva većina treba dati svoj doprinos glasu razuma. Ne očekujem od njih, naravno, da se suprotstavljaju fizički takvim ljudima, ali je jako bitno da se čuje glas liječnika, medicinskih sestara, da se čuje glas znanstvenika, pravnika i da u jednoj tolerantnoj atmosferi branimo svoje stavove, a osuđujemo one koji nasilnim sredstvima, bilo fizičkim, bilo verbalnim, pokušavaju ostvariti svoje ciljeve. Nažalost, i danas ovdje u Saboru bilo je puno grubih riječi, uvredljivih riječi, teško prihvatljivih riječi. Morao sam naravno davati opomene, manje zbog sadržaja, a više zbog forme. Znate i sami da ono sadržajno uvijek puštam da ljudi kažu što hoće. Ali danas je stvarno bilo nekih udaraca koji su bili ispod pojasa i čini mi se da dio zastupnika ne shvaća dovoljno ozbiljno svoju poziciju, jer ako šalju poruke mržnje, poruke poziva na nasilje, bilo verbalno, bilo fizičko, tada takvu poruku šalju upravo prema ljudima koji ih gledaju, koji ih slijede. Dakle, kakve god stavove zastupali, moramo voditi računa o tome kako ih prezentiramo. Nekontrolirani izljev emocija, verbalno ili fizičko nasrtanje na drugu osobu može potaknuti i obične ljude na cesti da to učine, što svakako treba onemogućiti i izbjeći, i tu je odgovornost zastupnika iz koje god političke opcije dolazili da izbjegavaju takve situacije. Danas smo nažalost vidjeli da je bilo nečega što je išlo ka rubu, odnosno u smjeru neke vrste fizičkog obračuna, međutim procijenio sam kao predsjedavajući, pratio sam da se ipak to neće dogoditi, nastojao sam izbjeći sve moguće provokacije, neki su namjerno manipulirali time nadajući se prekidu možda sjednice ili nekom fizičkom izbacivanju od strane saborske straže, međutim procjena je bila da se to neće dogoditi i hvala Bogu bio sam u pravu.